Pa ja ne bih gospodinu Pupovcu trošio uopće riječi, sve je već rečeno, bolje da pređem na drugu temu. Godinama se već bavim sa tim problemom i sa tim grobljima i sa tim spomenicima. Razgovarao sam sa više predsjednika države, sa više premijera ili predsjednika vlade. Svi su samo gledali i rekli, pa to ne možemo maknuti, mi moramo promijeniti zakon o grobljima. E sad smo došli konačno u tu priliku da smo mi vladajući i da možemo nešto po tom pitanju napraviti, tako da sam izuzetno sretan da je nakon 10 godina i više konačno i to došlo jednom na red, da se o tome razgovara. Slažem se sa Čipetom da se takve stvari nisu ni trebale dozvoliti. Nažalost, ja bih govorio ili reći ću svi ti, malte ne svi ti dijelovi gdje se nalaze ti spomenici su bili okupirani za vrijeme takozvanih SAO krajina, oni su pravili, radili što god su htjeli, niko im nije mogao ništa reći. Međutim, kad je promijenjena vlast, kad je to postalo dio Hrvatske, naše vlasti jednostavno nisu htjele ulaziti u nekakav prijepor sa tim vlastima iz sadašnjih krajina, jednostavno su to prešutjele i ostavile da to tako godinama ide. Znači, nitko od nas nema problem da nekakav spomenik bude na ćirilici, na ćiriličnom pismu, znači to apsolutno nikome ne smeta. Međutim, ako vidim spomenik kao na Lipovači gdje čovjek ima šajkaču na glavi, ima dva redenika preko sebe i mitraljez u ruci i piše da je pao za otadžbinu i da su ga ustaše ubile 91. godine na Trpinskoj cesti, mislim da to stvarno nije primjereno i da to treba odavno maknuti. Ne samo taj, ima ih puno. Znači, nadam se da ćemo to nekako uspjeti odraditi. Jedan od razloga je i ovo što smo ušli uopće u tu vladajuću koaliciju. Kažu ljudi, zašto ste pristali ovako i onako, ništa se neće promijeniti. Mi smo svjesni da mi svijet ne možemo promijeniti za 4 godine, ali možemo promijeniti neke stvari koje su nama bitne. Ako budemo imali više vremena, promijenit ćemo i puno toga više. Hvala.